Tračak sunca pa kiša i pljuskovi, takvo je vrijeme ovih dana. A upravo se zbog obilne kiše očekivao i povećan broj vatrogasnih intervencija. Županijski vatrogasni zapovjednik Stjepan Simović ističe kako ipak zahtjevnih intervencija nije bilo. Vatrogasci jesu u pripravnosti, oni su uvijek u pripravnosti. Najveća opasnost je normalno u dolini Neretve, rijeka Neretva koja se značajno podigao vodostaj. I mi je kontroliramo, pazimo, obilazimo. Ali za sad nismo u niti jednom dijelu Metkovića i Ploče imali intervenciju. Do intervencija zbog kišnog vremena došlo je i na dubrovačkom području. Prošli tjedan smo imali dvije intervencije, jednu u Knežici, jednu u ulici Pape Ivana Pavla II. Što se tiče ispumpavanja, jučer smo imali jedno stablo koje je srušeno i to smo uklanjali. Međutim, ništa to nije spektakularno, ništa to nije veliko s obzirom na količinu kiše koja je pala. No ukoliko dođe do potrebe za određenim intervencijama na području županije ili grada, vatrogasci su spremni. Kroz sve ove godine poučeni poplavama koje su nas pogodile, dvije velike poplave koje smo imali u dolini Neretve i ove bujične poplave koje su bile i u Dubrovniku i svim ovim mjestima, smo poučeni temu, pripremili se, pribavili značajan broj pumpi, kasnije i usušivača i svega tega, tako da evo. Smo spremni i sigurno dosta, ali uvijek su to iznenadne intervencije, tako da vas da se može nešto dogoditi neplanirano. To je u operativnom planu, imamo svoj nekak plan postupanja, tako da se zna ko šta radi i s kojim tehnikom raspolažemo, s koliko pumpa i u slučaju povećane potrebe koga zovemo u prvom stupnju u pomoć. Vatrogasna grupa je minimalno dva čovjeka, znači od dva pa nadalje, zavisi od čemu se radi. Izlazili smo na intervencije kad je poplavilo Gospino polje, da smo izlazili sa cijelom sminom, znači 15 ljudi. Znači sve zavisi od količini vode i od količini intervencije koliko je zahtjevno. Loše vrijeme ovih dana utjecalo je i na plovidbeni red. Tako su u prekidu brodska linija Dubrovnik-Koločep-Loput-Suđurač i trajektna linija Dubrovnik-Koločep-Loput-Suđurač. Trajektna linija Prapratno-Sobra u prekidu je od 15 sati.